Mi smo, kao što znate, prije sad skoro 2,5 tjedna uputili nacrte uredbi koje se odnose na državne i na javne službe, riječ naravno o koeficijentima i reformi plaća, sindikalnim predstavnicima i danas smo, na temelju informacije koje su jutros dali ministar Piletić i ministar Malenica, u poziciji da je velika većina sindikata odgovorila na taj nacrt, dale određene sugestije, određene primjedbe, jedan sindikat se još nije očitovao, jedan je rekao da se neće očitovati, svi ovi drugi vrlo konstruktivno pristupaju ovoj temi i u ovom trenutku vode se razgovori između nadležnih ministara i čelnih ljudi u pojedinim sindikatima kako bismo perfektuirali određena pitanja koja su ostala na neki način još za dogovoriti. Podsjećam, temeljno načelo ove velike reforme sustava plaća u državnoj javnoj službi, gdje radi 245 tisuća ljudi, je da plaće rastu svima. Dakle, to je broj jedan. Broj dva, da se pojednostavi vrlo kompleksan sustav koji je postojao do sada. I broj tri, da se ispoštuje temeljno načelo, približno ista plaća za približno isti rad, neovisno u kojem sektoru netko bio zaposlen. Podsjetit ću da je u usporedbi ožujak 2023. ožujak 2024. Dakle, da malo podsjetimo kalendar. Vlada je donijela zakon, odnosno Sabor je donio zakon na temelju predloga Vlade koji stupio na snagu 1. siječnja. Dvije uredbe sa temeljem zakona moraju donijeti do kraja veljače. Dakle, imamo još nekoliko dana, dakle, nešto malo manje od 20 dana. Kada se te uredbe donesu, onda za sve zaposlene u državnim i javnim službama slijede nova rješenja temeljem novih koeficijenata u novim uredbama, tako da bi plaća za ožujak koja će biti isplaćena u travnju trebala biti ta nova uvećana plaća. Kada govorimo o financijskoj težini ove reforme, ona je ukupno, kad se računa onaj svojevrsni avans ili predujam iz lipnja prošle godine, kad smo povećali plaće za 219 tisuća ljudi, onima s najnižom plaćom za 100, onima s nešto višom za 80, onima sa još nešto višom za 60. Ukupno govorimo o 1,500 milijuna eura dodatnih sredstava za plaće u državnim i javnim službama. Prema prosječnim podacima, govorim prosječno, dakle to neće svako osjetiti na svojoj plaći u ožujku za ožujak 2024, ali srednja stručna sprema, kad se zbroje lipanj prošle godine i ova reforma koja sad slijedi, imat će uvećanu plaću za 54%. Visoka školska sprema prosječno za 43%, viša stručna sprema za 43%, a visoka stručna sprema za 24%. Ovo su važni podaci da shvatimo koji je cilj i namjera ove velike reforme. Reforme u kojoj se niko prije naše vlade nije upustio. Dakle, ide u prilog zaposlenicima, povećava plaće, posebno vodi računa o onoj skupini sa nižim plaćama, jednako tako vodi računa o svima i respektira njihov rad i njihov doprinos društvu. I zato je naša želja da unatoč tome što su uredbe vlade jednostrani akti vlade, dakle, teoretski govoreći, mi smo ih mogli donijeti, ne konsultirati se s bilo kime i to bi bilo na snazi, primjenjivalo bi se i to je to. Ono što smo mi učinili, napravili smo jedan demokratski konzultativni proces dijaloga, razgovora sa našim sindikalnim partnerima koji su ujedno i socijalni partneri, kako bi ta rješenja koja vlada nakon ovako velike reforme usvaja bila na određeni način dobro i percipirana, i shvaćena, i prihvaćena, u konačnici će povećati plaće brojnim ljudima u državnom i javnom sektoru.